Pozdrav svima, dobrodošli natrag. Evo sljedećega videa o državnoj maturi iz hrvatskog jezika. Tko nije pogledao prošli video, predlažem da ga pogleda i da vidi nekakve osnovne podatke o državnoj maturi iz hrvatskoga u školskoj godini 2023-2024. Ispit smo rekli da je strukturiran od 3 cjeline. Prve ispitne cjeline, odnosno čitanja, književnosti i jezika, druga pisanje sažetka i treća pisanje školskog eseja. Danas pričamo o prvoj ispitnoj cjelini, odnosno o čitanju, književnosti i jeziku. Dakle, kako ona izgleda, od čega se sastoji i pogledat ćemo primjere nekih zadataka. Ja se iskreno nadam da će mi sve stati u jedan video, ali ne znam baš, čini mi se da će potrajati, da će trebati to ići u više dijelova. Ali pokušat ćemo. Znači, osnovni neki podaci, još da kažemo, maturi iz hrvatskoga, kao i prošle godine, ispit se piše samo na jednoj razini. Dakle, nema više i niže razine, A, B, sve je ista razina. Dakle, nekakav spoj A i B razine. Sad, još jedna napomena, svi su zadaci ostali isti kao i prošle godine. Zadaci su zaokruživanja, nema nigdje zadatka da ćete vi dobiti pitanje i sad imate 4 crte i sad vi trebate odgovoriti na to pitanje. Toga nema, svi su zadaci na zaokruživanje, ukupno je 58 zadataka u ovom dijelu ispita, dakle u prvoj ispitnoj cjelini. S tim da je za razliku od prijašnjih godina dodana jedna nova vrsta zadataka, takva je bila i prošle godine. Dakle, ako ćete vježbati, slobodno možete to raditi na ispitu od prošle godine, jer će ove godine ispit biti isti. Dakle, nema nikakvih promjena. Sve ostaje isto. Pa da krenemo s time kako izgleda prva ispitna cjelina. Sastoji se od 3 dijela. Od čitanja, odnosno razumijevanja teksta, od teorije i povijesti književnosti i od jezika, odnosno pravopisa, gramatike i povijesti jezika. Što se tiče čitanja, tu postoje recimo 2 tipa zadataka. To su čitanje književnog teksta i čitanje neknjiževnog teksta. Dobro, nisu baš 2 tipa zadataka, ali tako nešto, ne znam kako bih sada to nazvao. Uglavnom 4 su književna teksta i 2 neknjiževna. Pa pogledajmo prvo ove književne tekstove. Dakle, od čega se oni sastoje? Dobijate tekst i u svaki tekst stoji 5 pitanja koja se odnose na taj tekst. Sad, tu postoji jedna caka. Znači, 3 su teksta od ta 4 s popisa obveznih dijela za cjelovito čitanje, a jedan tekst s popisa izbornih dijela. Što to nama znači? To znači da je moguće, znači ne znači da će tako biti, ali je moguće da za ova 3 teksta bude ispitivanje dijela u cjelini. Odnosno, neka od tih 5 pitanja će biti namijenjena dijelu u cjelini. Nećete moći na to pitanje ili na ta pitanja odgovoriti na temelju onoga teksta koji ste dobili. Već ćete morati poznavati sadržaj cjelokupnog dijela. Popis tih obveznih dijela sastoji se od 21 naslova. Ja ću sada pročitati koji su to naslovi što se tiče obveznih dijela.
a onaj jedan preostali tekst, on je znači s popisa izbornih i za njega nema ispitivanja poznavanja dijela u cjelini, već sve odgovore možete pronaći u tekstu koji ćete dobiti. U ispitnom katalogu, možda ga je neko čitao, stoji popis i obveznih dijela i onih izbornih, a ja ću ovdje navesti koja su to obvezna dijela. Što se tiče popisa izbornih dijela, on je ogroman, naslova je more i to stvarno nema potrebe da neko stoji i uzme sve te knjige i to krene čitati. Moje mišljenje da to nema smisla, sad nikome ništa ne brani, jer na to pitanje, na tekst koji će vam doći iz tih dijela, uvijek odgovor možete pronaći u tekstu koji ćete dobiti. A sad koja su to obvezna dijela? Dolaze iz hrvatske književnosti i iz svjetske književnosti. Što se tiče hrvatske književnosti, evo prvo piše u ispitnom katalogu Marin Držić, Novela od stanaca. Drugo, Ivan Gundulić, Dubravka, pa je onda malo pjesama, Silvije Strahimir Krančević, izbor iz poezije, Miroslav Krleža, Gospoda Glembajevi, Ranko Marinković, Kiklop. Sada, ovo je dijelo koje se nalazi i na popisu dijela za esej. Naravno da se tu stvorila ogromna pomutnja. Ko će Kiklopa pisati na eseju? To je strašno, to je užas, ali eto. Molitve idu Bogu da to se neće pojaviti na eseju, većine maturanata, mada vidjet ćemo. Ne mora znači da će to biti strava. Ali ovoga što se tiče sad, što govorim, dakle odnosi se na razumijevanje teksta i to je naravno puno lakše od pisanja eseja na temelju Kiklopa. Dalje, Antun Gustav Matoš, Kamao, Cvijet sa raskršća i Kip domovine leta 1880 i neke. On se također nalazi na popisu dijela za esej. Onda dalje Ivan Mažuranić, Smrt Smajlage Čengića, Vladimir Nazor, izbor iz poezije, Venceslav Novak, Posljednji Stipančići, August Šeno, Prijan Lovro, Antun Branko Šimić, izbor iz poezije i Tin Ujević, izbor iz poezije. Od ovih što sam sada pročitao, osim ona dva, još se Prijan Lovro i Tin Ujević nalaze na popisu dijela za esej. Sad što se tiče svjetske književnosti, tu stoji Charles Baudelaire, izbor iz poezije, Pedro Calderón de la Barca, Život je san, Albert Camus, Stranac, Fjodor Mihajlović Dostojevski, Zločin i kazna, Johann Wolfgang Goethe, Patnja mladog Wertera, Franz Kafka, Preobražaj ili Preobrazba, ovisno koji je prijevod, Francesco Petrarca, izbor iz poezije, William Shakespeare, Hamlet i Sofoklo, Antigona. Od ovih dijela Camusev Stranac je na popisu za esej, Zločin i kazna, Preobražaj i Hamlet. Vidite da se mogu pojaviti i dijela koja su poezija i koja su proza, a može doći i nešto što proizlazi iz drame. Znači, sva tri književna roda ovdje mogu biti spomenuta, mogu se pojaviti. Neće se pojaviti ništa što se odnosi na književno-znanstvene vrste, odnosno na diskurzivni književni rod, toga nema, već ona tri temeljna. Ukupno je ovdje 21 djelo, s tim da je njih 8 odavde, dakle sve koji su na popisu za esej nalaze se i ovdje. To je neka onako olakšavajuća okolnost, jer ćete ta djela svejedno morati ponovno pročitati,
detaljnije proučiti i onda prionuti na vježbanje eseja. A doće vam olakotno i ako vam dođe u ovom dijelu ispita jer ćete već poznavati dijelo u cjelini. A što se tiče ovih ostalih 13 naslova, moje mišljenje da ne treba ponovo čitati sve to, već je dovoljno pročitati neki kratki sadržaj i to je to, neće se tu pojaviti. Barem ja tako mislim i nije se do sada to pojavilo, da su baš neka pitanja koja su dlaka u jajetu. Jel? Prošle godine se tu pojavio Kamao, Zločin i kazna i Hamlet. Ta 3 dijela su se pojavila u ovom dijelu, odnosno kao ta 3 dijela s popisa obveznih dijela. I ono jedno preostalo dijelo, odnosno s popisa izbornih dijela, prošle godine je bilo dijelo Ivana Kozarca, Đuka Begovića. Sad, ukupno je tu 20 bodova jer je 20 zadataka. Opet ponavljam, sve na zaokruživanje i svaki zadatak nosi po 1 bod. Ako zaokružite više odgovora, bez obzira na to je li među tim zaokruženim odgovorima i točan odgovor, vi ne dobijate bodove, dakle taj se zadatak ocjenjuje sa 0 bodova. Što se tiče čitanja neknjiževnog teksta, tu su 2 zadatka. Tu se ne traži ispitivanje nikakvog dijela u cjelini, jer bi to bilo totalno suludo. Biće tekstovi različitih vrsta, a koje se to vrste mogu pojaviti. Sad se ovdje može pojaviti onaj 4. književni rod, odnosno diskurzivni oblici i odnosno književno-znanstvene vrste. Dakle, biografija, autobiografija, esej, sve se to može ovdje pojaviti, a mogu se pojaviti i neke druge stvari, recepti svakakvi, mogu se pojaviti neke obavijesti, anketni obrasci, komentari, kritike, manifesti, molbe, motivacijska pisma, obična pisma, polemike, reklame, sažetak, strip, tehnički ili objektivni opis, uputa, vijest, znanstveno-popularni ili stručni članak, životopis, dakle te književno-znanstvene vrste i ove neke druge stvari tipa recept. Eto, to je uglavnom to što se tiče ovoga dijela o čitanju. Sljedeći dio je teorija književnosti i povijest književnosti. Što će tu biti? To su zadaci bez polaznog teksta. Dakle, vi tu nemate tekst izvučen iz nekoga dijela kao što ste imali u ovom prvom dijelu ove ispitne cjeline. Znači, tu nije razumijevanje teksta, nema tog polaznog teksta. Međutim, može se pojaviti nešto što se zove polazni sadržaj. Tu može biti nekakvi tekst, neki ulomak iz nekoga dijela, pa se pita tko je izgovorio ovu rečenicu, na koga se odnosi ovaj opis i sl. Znači, kao poznavanje dijela, koliko ih vi znate. Ali nema onog ogromnog teksta kao kod ovoga prvoga dijela. Ali može biti taj polazni sadržaj. Dakle, onaj tekst koji vi dobijete za razumijevanje se zove polazni tekst, a ovo polazni sadržaj. Isto sve, opet ponavljam, za okruživanje svaki zadatak nosi po 1 bod. Sad, tu se propituje ispitivanje, tu se ispituje poznavanje teorije književnosti, odnosno književnih rodova. U ispitnom katalogu ne vidim da stoji ispitivanje 4. književnog roda, odnosno diskursivnih oblika, toga u ovom dijelu
ne bi trebalo biti. A ono što se može pojaviti, dakle, su lirika, epika i drama i književno-povijesna razdoblja, njihova obilježja, autori i dijela koja se u pojedinom razdoblju nalaze. Što se tiče lirike, ovdje stoje pojmovi koji će se ispitivati, evo ja ću ih pročitati. Usmena pjesma, usmena predaja, jednostavni oblici, lirika, lirska poezija, lirske vrste, lirski oblici, ustroj lirske pjesme, motivi, pjesnička slika, ritam, rima, strofa, stih, tradicionalni hrvatski stihovi. Ovdje ću reći da se ovo znalo dosta puta pojaviti. Vrste i oblici moderne poezije, struktura moderne lirske pjesme i pjesma u prozi. To je to što stoji za liriku. Dakle, to su pojmovi koje bi trebalo znati. Skraćeno sve. Najbolje sve naučiti pa što se pojavi. Što se tiče epike, tu su pojmovi. Ep, poema, spjev, epske vrste u stihu, proza, tema, pripovjedač, fabula, kompozicija, karakterizacija likova, tipologija likova, pripovijest, roman, novela, pripovjedni postupci moderne proze, moderni roman, moderna pripovjetka i moderna novela. A što se tiče drame, pojmovi su drama, kazalište, tragedija, komedija, pastorala, moderna drama, ustroj dramskog teksta, dramski sukob, dramska napetost, dramski lik, čin, prizor ili slika, dramski dijalog, dramski monolog i didaskalije. To je što se tiče teorije književnosti. Dakle, onih osnovnih pojmova, to su stvarno pojmovi koji se uče od osnovne škole, tako da tu nekih velikih problema stvarno ne bi trebalo biti, ali naravno to nisu pitanja koja će biti na razini osnovne škole, ali te neke osnovne stvari, najosnovnije pojmove smo još usvojili i u osnovnoj školi, tako da to samo ide nadogradnja na sve to. Tako da vam je to već poznato. A onda tu slijede i književno-povijesna razdoblja, dakle nešto što se nije radilo u osnovnoj školi, što je novo u srednjoj i što ako niste do sada usvojili morate krenuti s time. Pojmovi koji se ovdje nalaze, odnosno razdoblja koja se ovdje ispituju su sljedeće. Antička književnost, srednjovjekovna književnost, humanizam, predrenesansa, renesansa, barok, klasicizam, predromantizam, romantizam, realizam, modernizam, ekspresionizam i suvremena književnost. Kao što vidite, ovdje nisu navedena temeljna civilizacijska dijela, nema Biblije, nema epa o Gilgamešu, nema Vedi, nema Mahabharate, Pančantantre i sličnih dijela. Međutim, znam da je Biblija na popisu onih izbornih dijela, dakle to se može pojaviti u onom prvome dijelu čitanja isključivo kao razumijevanje teksta i za nju naravno ne treba poznavati dijelo u cjelini. Dakle, neće se iz Biblije, jer se to ne ispituje, ne stoji vamo to razdoblje spomenuto u ispitnom katalogu, tako da ta temeljna civilizacijska dijela neće doći. Dakle, nemoguće je da se pojavi pitanje, na primjer, koje je najstarije evanđelje. I onda imate ona 4 zaokruži i sad se vi morate misliti. To ne bi trebalo doći jer to ne stoji u ispitnom katalogu. I zadnje bi bio jezik. Međutim, ovdje ću dati par primjera zadataka koji se mogu pojaviti na ovom dijelu književnosti. Evo, stavit ću ih vamo negdje na ekran tako da ih možete vidjeti. Svi su ovi zadaci izvučeni iz mature od prošle godine. 33. zadatak glasi ovako.
Koja antička književna vrsta prema Aristotelu ima katarzičan učinak? Pod A himna, pod B elegija, pod C ep, pod D tragedija. Odgovor je pod D tragedija. Znači katarza, katarzičan učinak, to je pročišćenje osjećaja. Najjednostavnije rečeno, najjednostavnija definicija jest da je to pročišćenje osjećaja. Na primjer strah. Što se tiče ovog pitanja, dakle ovo je primjer pitanja bez polaznog sadržaja. Dakle imate, ja bih to nazvao golim pitanjem, dakle odmah pitanje i morate znati odgovor, pucate. Nema nikakvog polaznog sadržaja na temelju kojeg biste vi mogli ovo odgovoriti. 35. pitanje. Na koje se književno povijesno razdoblje odnosi sljedeća rečenica? Postupno je izgubio pogrebno značenje i prometnuo se u stilsku oznaku za bitna obilježja umjetnosti između renesanse i klasicizma. Pod A na barok, pod B na romantizam, pod C na realizam i pod D na modernizam. Ovo je vrlo jednostavno pitanje, odmah možete vidjeti da vam kaže između renesanse i klasicizma. Između renesanse i klasicizma javlja se barok. Prema tome, odgovor je A. I uopće ne morate znati koje je to bilo njegovo prvotno značenje. Znači ovo što kaže, postupno je izgubio pogrebno značenje i prometnuo se u stilsku oznaku za bitne obilježje i tako dalje. To ne morate znati. Znači, ako ne znate, uvijek se možete za nešto, ako imate taj polazni sadržaj, uhvatiti. Evo ovdje najjednostavnije renesansa i klasicizam, između toga je barok. Najjednostavnije i odgovorite na pitanje. Međutim, nisu sva pitanja s polaznim sadržajem. Još jedan primjer pitanja sa polaznim sadržajem. Iz kojega je književnog dijela sljedeći ulomak? Tko zna kakav će te klipan lopatom lupati po lubanju, ako poslije svega još ostane cijela i neće biti Hamleta da pita čija je, nekog ludog vragolana. Izjela ga kuga, tog ludog Ugursuza. To je lubanja Parampionova. Da vidim, Hamlet uzima lubanje. Ah, ubogi Parampion. Pozvao sam ga, Eustahije. Bio je to beskrajno šaljiv čovjek. Gdje su sada tvoje rugalice, tvoje skakutanje? Gdje su tvoje pjesme, tvoje blistave šale, od kojih se često čitav stol grohotom smijao? Pod A iz Hamleta, pod B iz Kiklopa, pod C iz Stranca i pod D iz Zločina i kazne. Evo je pitanje malo zeznuto. Zašto? Zato što se ovdje spominje Hamlet. A u odgovoru imate da je iz Hamleta, a imate i pod B iz Kiklopa. E sad, maturanti neki su tu odmah vidjeli Hamlet, a sti glupoga pitanja pod A iz Hamleta, odakle će drugo biti. Međutim nije. Opet onaj famozni Kiklop Ranka Marinkovića i ovaj ulomak je upravo iz njega. Eto ta tri pitanja, dva s polaznim sadržajem i ovo jedno pitanje bez polaznog sadržaja. Znači to su primjeri zadataka koji se mogu javiti na ovome dijelu ispita. I četvrti dio, odnosno zadnji dio ove ispitne cjeline, jest jezik, odnosno ustroj jezika. E sada, tu se javlja pravopis, javlja se gramatika i javlja se povijest jezika. Ovako, po dosadašnjim maturama mogu reći da budu možda dva pitanja iz pravopisa, bude gramatike i jedno pitanje iz povijesti jezika. Ovaj dio sastoji se od 16 zadataka. Dakle, ovaj dio ispita jezik se sastoji od 16 zadataka, a ukupno od 20 bodova. A zaboravio sam reći, za bodove ovih prijašnjih dijelova, pa ću se samo na to vratiti. Dakle, kod čitanja je ukupno 30 bodova, kod književnosti je 12 bodova, a ovdje dakle sad kod hrvatskog jezika sam rekao ukupno 20 bodova. Vidite da
tih 20 bodova ne bi bilo dobro baš izgubiti, pa bi ovaj jezik stvarno trebalo malo provježbati. Evo onih pojmova što se tiče pravopisa što oni navode u ispitnome katalogu. Pisanje vlastitih imena, pisanje određenih i neodređenih pridjeva, pisanje brojeva, pisanje složenih glagolskih oblika, pisanje pravopisnih znakova na razini rečenice, pravila citiranja i pisanje glasova u dodiru. Dakle, ovdje ima i nekih gramatičkih elemenata, ali nema veze. Ali recimo da se ovo odnosi na pravopis, ali naravno da vama ovdje složeni glagolski oblici ne spadaju u pravopis, nego spadaju u gramatiku. Ali eto, pisanje vlastitih imena, to je ono što se tiče tog pravopisa, dođe uvijek je, tako da te neke stvari uvijek postoje. I bilo kakvi pravopisni znakovi. Dalje, sve ono što se, dakle, fonetika, fonologija, glasovne promjene, morfologija, sklonidba, odnosno deklinacija, promjenjive riječi, osim glagola koji provode sprezanje ili konjugaciju, pa nepromjenjive riječi. Pa ima leksikologije, pa ima, šta još ima, etimologija mislim da ne dolazi. U biti da, jezično posuđivanje i ta neka etimologija zna i ona doći, dakle, šta ja znam, da je riječ, na primjer, kompjuter, anglizam je, da dolazi iz engleskog jezika. Što još? Sintaksa, obavezno sintaksa je vrlo česta, dođe i po nekoliko pitanja iz sintakse. Sam još to izostavio. Tvorba riječi dođe, leksikografski članak isto može doći. I to su onomastika isto, frazeologija. I to je uglavnom to. Dakle, ovo su sve široki pojmovi, ovo su sve lingvističke discipline. Ali naravno da tu još postoji milijun pojmova i milijun onih stvari koje iz tih područja treba znati. Mislim da nema sada smisla da ja ovdje čitam što piše u ispitnome katalogu i koji su to sve pojmovi. Možete to bez problema i sami pogledati ako koga zanima. Mislim da nema smisla da ja sad ovo sve čitam tu. Ali ću zato dati primjere zadataka, odnosno 2 zadatka. Opet ponavljam, ovo je s prošlogodišnje mature. 46. pitanje. Kaže ovako. Što znači podcrtana riječ u sljedećoj rečenici? Upravo minuciozno reproducira on na platnu pigment toga lica, očiju, kose. Dakle, podcrtano je ovo minuciozno, zato sam tu zastao. Pod A detaljno, pod B kontrastno, pod C proporcionalno i pod D skladno. Ovdje imate opet polazni sadržaj. Znači, što bi ovdje bio odgovor? Pod A detaljno. Jer kažem ovako rečenicu, upravo minuciozno reproducira ono na platnu pigment toga lica, očiju, kose. Dakle, jedino što ima smisla je zapravo, najviše što ima smisla je detaljno. Tako da, nekako shvatite iz toga konteksta, shvatite kako to, jednostavno izborni ste govornici, tako da shvatite kako to ide, jednostavno iz konteksta se može zaključiti. A recimo moglo je ovo doći bez polaznog sadržaja, već vam samo kaže koje je značenje riječi minuciozno i onda vam nabroji i sad zaokruži. To bi naravno bilo puno teže. Ali evo, ovo je primjer gdje se ispituje i poznavanje leksika. Dakle, morate poznavati te neke
morate poznavati značenja riječi. To naravno nisu riječi, neće doći riječ kuća, pa mislim koja je definicija riječi kuća. Nego dođu ovakve neke zeznutije riječi koje nisu baš često u upotrebi. I zadnji primjer zadatka, 48. zadatak, koja je od sljedećih sintagma dopunska ili objektna. Pod A, kutija za cipele, pod B, hodati unatrag, pod C, pričati viceve i pod D, plavo nebo. Pod C, pričati viceve. Uvijek, ali skoro pa uvijek dođe pitanje iz sintakse koje se odnosi na sintagmu. Skoro u svakom ispitu to dođe, tako da to provježbate. Dakle, onu konkurenciju ili sročnost, upravljanje ili reakciju i pridruživanje kao odnosi među sastavnicama sintagme i vrste sintagmi prema ulozi zavisne sastavnice. Pa to je ovo što je i ovdje došlo kada je to dopunska ili objektna sintagma. Dakle, rekli smo pričati viceve. Tako da te neke stvari ponoviti, to uglavnom se pojavi i na to ne bi trebalo gubiti bodove. I eto, to je to. Ja ne znam koliko će sad ovaj video trajati, hoće li to stati sve, ali nadam se da je bilo kako tako korisno, da sam vam malo približio kako izgleda ova prva ispitna cjelina i što se od vas tu očekuje. A onda još ostaje 2 ispitne cjeline, ostaje školski esej i ostaje sažetak. Rekao sam, dakle, ovo što smo danas, o čemu smo danas pričali i sažetak pišu se u istome danu, 24. lipnja, a 25. lipnja piše se školski esej. U sljedećem videu ću onda razraditi sažetak, kako se taj piše sažetak, neke osnovne stvari, kako se ocjenjuje. I to je, uglavnom to i onda ide video i o školskom eseju. Malo je zamorno, priznajem, ali eto. I milijun puta sam ovo snima sve iz početka, tako da iz početka pa kida, pa ovo, pa ono, tako da nadam se da će ispast ovo na kraju dobro i da će vam se svidjeti, pa stavite onaj like, eto, anglizma, ili mi bi to rekli na hrvatskom, sviđa mi se, mogu se i takve stvari pojaviti. Dobro da sam samo spomenuo, da mi je palo na pamet, jer od prošle godine je uveden novi tip zadatka, odnosno to je taj zadnji zadatak, 58. u ovom dijelu ispita, gdje vi dobijate tekst, u tekstu su prazne crte i na svaku od tih praznih crta vi morate staviti odgovarajuću riječ ili sintagmu. Znači za svaku crtu imate 4 ponuđena odgovora i jedan morate zaokružiti. Tu bude takvih 5 podzadataka u tom velikom zadatku i 5 bodova. Tako da u takvom zadatku dođu ovi nekakvi savjeti koje možete pronaći i u dosadašnjim videima na mom kanalu, možete pronaći na Instagramu, na TikToku, svugdje je isti naziv repeticije _hrvatski jezik. Tako da to vam može biti korisno, dobro da sam se sjetio toga. I to je uglavnom to. Sve sam rekao. Eto, ako imate kakvih pitanja, pišite u komentare. I to bi bilo to. Do slušanja i gledanja.